to je daljnja prijetnja vlade, znači prijetnja nam od početka ovog štrajka. Prvo su nam osporavali da se radi tu o mirenju, iako im je miriteljica rekla da se nesporno radi o kolektivnom radnom sporu i mirenju. Zatim su sad i nakon što smo uspjeli ishoditi odluku Vrhovnog suda o zakonitosti štrajka, sada je prijetnja prešla na to da nam se štrajk neće platiti. I sada, znači, na bilo koji način očito je da se pokušava taj štrajk ugušiti umjesto da se neki sporazum sklopi, odnosno da se nešto da tim ljudima. Vlada ne razumije da je čekanje do 2014. za ove ljude neizvjesnost za njihove obitelji, za njihovu djecu. Oni moraju plaćati kredite, oni se već zadužuju i njima je, znači, voda došla do grla. Jako puno ih odlazi iz te službe, slab je odaziv na natječaje koji se raspisuju, ovi što rade su zatrpani poslom, većim opsegom, pošto nema dovoljno ljudi da ga rade. I dakle, vlada, neobjašnjivo nam je da vlada nema sluha za tu situaciju, nego se problem i dalje produbljuje. Ovi ljudi, naši članovi, od štrajka ne odustaju, dapače, 99% ih se izjasnilo, nam se izjasnilo da ostaju u štrajku neovisno o odlukama i prijetnjama koje se dobivaju, mislim, jer jednostavno ne mogu preživjeti.